Pozdrav svima! U ovom videu ćemo pričati o knjizi Metro 2033. Radi se o post-apokaliptičnom naučno-fantastičnom romanu koji je nastao kao internetski eksperiment Dmitrija Gluhovskog u kojem izraženo mjesto imaju društvena kritika i politička satira. Metro 2033 je svjetski hit zahvaljujući prijevodima na više od 20 jezika, a prema njemu je nastala i istoimena vrlo popularna video igra. Mladić Artem preživio je nuklearnu kataklizmu i sa nekoliko hiljada sugrađana živi duboko ispod površine zemlje, u razgranatoj mreži stanica i pruga moskovskog metroa. Premda je život na njegovoj stanici prilično dobro organiziran, ljudi počinju nestajati, a opakog neprijatelja teško se može savladati. Artem se na izgled ne odlikuje naročitom hrabrošću, međutim, od tajanstvenog Huntera dobiva izuzetno važan zadatak, a to je da od svoje stanice mora doći do srca metroa, legendarnog polisa, kako bi upozorio na probleme sa kojima se njegova stanica suočava, te pronašao rješenje koje će spasiti mnoge živote. U svojoj potrazi mladić će proputovati čitav metro, a probit će se i na površinu, u ruševine grada, gdje je život potpuno izobličen radijacijom. Metro 2033 opisuje desetkovano stanovništvo nekad ponosne metropole, kako poput štakora i žohara životare u tunelima podzemne željeznice koju su izgradili njihovi preci i grabeći se za hranu, toplinu i svjetlost, malo pomalo gube tekovine civilizacije iz koje su protjerani. Uz smrtonosnu radijaciju na površini i neprestane napade raznoraznih mutiranih čudovišta u tunelima, ljudi žive u neprestanom strahu i neizvjesnosti. Ovaj roman nije samo prikaz kako bi čovjek mogao živjeti nakon nuklearne katastrofe, već je i istraživanje ljudske psihe i čovjekovih najdubljih strahova. To se najbolje primijeti kroz to da ako čovjek želi prijeći iz jedne stanice u drugu, mora hodati mračnim, vlažnim i zastrašujuće tihim tunelima metroa. Kada je nešto zastrašujuće tiho, te kada čujemo i najsitniji zvuk, onda tek osjetimo strah koji strese kost. To je svakodnevnica stanovnika metroa, neprestan strah. Također, ljudi mogu izgubiti i razum hodajući tunelima jer ih teroriziraju glasovi preminulih. U suštini, ova knjiga donosi kritiku nuklearne tehnologije i korištenje iste u svrhu rata. Gluhovski ovim romanom želi prestrašiti čitatelja, jer ako se prisjetimo, nije prošlo toliko godina kada je svijet bio u hladnom ratu, a nuklearna katastrofa zamisliva stvarnost. Naravno, čovjek je neizostavan element ratovanja, a prema Gluhovskom on će se prilagoditi svakoj situaciji. U metrou čovjek i nije daleko od žohara. On se bori za svaki komad streljiva koji služi kao valuta i čaja koji nastaje od gljiva, jer je to jedina biljka koja može rasti u mračnim i vlažnim uslovima metroa. Putevi između stanica vrebaju neprestanim opasnostima, što od drugog čovjeka, što od mutiranih bića. Metro 2033 nema jedinstvenu poruku, već su ideje kojima se pisac igra umetnute u tekst, najčešće misaoni odlomci teksta u kojima se nazire pravi potencijal pisca, te obzervacije o koje čemu i zanimljivi opisi stanja. Zbog toga je Metro 2033 djelo izlaganja linearnih događaja sa mjestimično podcrtanom porukom ili mislima kojima se pisac igra, a koje želi iznijeti kroz usta glavnog lika. Jedna od dominantnijih ideja je da ljudi trebaju ideologiju ili religiju koja im odgovara na pitanje o smislu života, daje nadu, a putovanje kroz Metro 2033 je poput listanja kataloga ponuđenih rješenja. Upravo putovanje mladog Artema kroz neviđena čuda raznih životnih filozofija i načina života, te njegove obzervacije najviše doprinose izgradnji svijeta, odnosno metroa, mjestimično na rubu parodije, u kojem glavni lik, obišavši puni krug, nalazi svoje odgovore i svoje mjesto u društvu. Na kraju bi naveo da je Metro 2033 samo prvi dio trilogije koja obuhvata i knjige Metro 2034
i Metro 2035. Bilo bi to sve za ovaj video. Hvala vam na pažnji i želim vam ugodan dan.